put prema Očevušu, preko Stopana, od Šipraga. Zastao sam malo jer sam vidio da su već dozrele šumske jagode. Ispred nas malo ranije je krenuo Zoran, biciklista, i njegov kum. Mislim da ću istići. A ja ako ne stignem, ovo se ne treba propustiti. Divota. Boga mi, izgleda da će se ovdje zadržati. Prelijepo. Iz prirode, čisto. Nastavljam. Dočaravajući ovaj predio, snimajući kroz prozor što se napravio, ipak isplati se. Prelijepi jedan plato, otprilike kamenca. Koliko vidim, to je dole Selačka. Vidi se gotovo čitava Vrbanjska dolina. I vrh Vlašća sa relijem. Je tamo u daljini. To je vrh Vlašća. Puštamo se prema Luisovom restoranu i dalje prema Očevušu. Kako Svetko reče, dole na dnu biramo desni put, ako se dobro sjećam. Očevuško lice, puno ovih malih vikendica, prelijepo mjesto, rastu borovnice. Evo, obilježene su place, vjerovatno neki, odnosno ovo je stara oznaka da je zabranjena ispaša. Znači da će se kosti ova njiva. Čobanima, nomadima postavljaju ove oznake da ne ispasaju ovuda. Još jedna vikendica. Teško je ovdje na dijelove, dijelovima prepoznat uopšte kuda put ide. Evo, jako smo nageti. Valjda ćemo izbavljati nekako. Spuštamo se prema Očevušu, Luisovom restoranu i ribnjaku. Jako loš je put, propao.
Vraću se nazad pa ću grabiti ovom stranom. Već vidimo očavuš. I ovo je domaćinstvo Miroslava, domaćina koji se vratio iz Italije. Uzgaja alpske koze i proizvodi već čuveni sir sa ove planine. Prelijepo. Pogledajte samo ovu panoramu, te vrhove tamo koje se vidi. Već smo blizu očavuša, prošli smo Miroslavovo gazdinstvo i ovdje smo u Dubokoj šumi očavuškoj. Kako je pjevao onaj stari hajduk, očavušu moj debeli lad. Biser glavica penava. Sad smo se malo razdvojili, drugari biciklisti i ja, oni će otići putem iza ovog vrha, iza ovog grebena, do očavuške pećine. Ja ću ih sačekati kod Luisa u restoranu, zato što smo pogriješili puteve, jako se teško snaći gore na vrhu. Onim njivama nema nikakvih putokaza i vidjeli ste, jako je težak, naporan put, ako se ne zna pravac. Može se doći baš i u kritičnu situaciju. Ovdje treba doći, sjesti i uživati. Napuniti se kiseonikom, ozonom i svakojakom energijom. Poslužila je Toyota kao i uvijek. Zmaj. Ovu galeriju moram da riješim, da popravim. Užasno škripi, nekako je, vidite, i struže, kliže po ovom nosaču, moram to da promijenim, nisu baš najbolji ovi držači. To je to rješenje koje su ljudi pametno napravili, da skreće vodu sa puta, inače na ovim strmim pravcima voda bi potpuno pokvarila put i odnijela. Ponegdje srećemo u planini ogromne klade koje stavljene da služe za ovo i više predstavljaju prepreku za prelazak nego što zapravo štite put. Imali ste prilike to da vidite. Prelijepo mjesto. Ljudi imaju svoj ribnjak. Pastrmke. Kameni mostić. Divno. Šta poružda jelo ovdje? Ništa drugo nego pastrmku iz ovog planinskog potoka. Restoran kod Luisa. Prelijepo jedno mjesto. Ribnjak. Popularno mjesto za čitavu ovu regiju. Koliko znamo, ovdje gosti dolazi od Trnjavora, Doboja, Teslića, ne samo iz Očavuša. Jako lijepo mjesto i zanimljiv domaćin. Sjedili smo tu pola sata. Zanimljiv sagovornik. Evo, momaka stižu.
Da, pa. Da, neko drugo je na to glasno, ne radi sad treba. Na telefonu je da upravi rezultat. Ovo je, dakle, ovdje domaća pasmka iz ovoga. Ribnjaka.